Ja sam Neva Stanojević, voditeljica Odjela za pružanje socijalnih usluga osobama s poremećajima iz autističnog spektra, koji pri Centru za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači djeluje od 2013. godine. Odjel pruža uslugu dugotrajnog smještaja starijim osobama s poremećajima iz autističnog spektra različitog stupnja teškoća i kronološke dobi iznad 21 godine. Skrbimo o 25 korisnika kojima pružamo uslugu brige o stanovanju, brige o prehrani, njege i brige o zdravlju, nabavci odjeće i obuće, te usluge radnih aktivnosti i socijalne rehabilitacije. Naši korisnici uz poremećaj iz autističnog spektra imaju dijagnosticirane i druge teškoće, a to su intelektualne, psihičke i motoričke, kao i kronične zdravstvene teškoće. Svakodnevna briga i skrb omogućena je organiziranim i kontinuiranim radom tima za njegu i brigu o zdravlju, čiji nositelji su medicinske sestre, medicinski tehničari i njegovatelji, i tima za radne aktivnosti i socijalnu rehabilitaciju, čiji nositelji su radni instruktor, radni terapeut, rehabilitator i fizioterapeut. Zajednički cilj u radu svih djelatnika je pružiti sveobuhvatnu i maksimalnu podršku svim našim korisnicima u svim segmentima njihovog življenja, poštivajući i uvažavajući njihove potrebe, mogućnosti i sposobnosti. Pozivam vas u njihovo ime, pridružite nam se i budite sunce u jednom našem danu. Ja sam Šeparović Tanja, voditeljica sam Odjela za pružanje socijalnih usluga osobama s intelektualnim oštećenjima FIRULE. U našem odjelu pružaju se socijalne usluge boravka, psihosocijalne podrške i osobne asistencije. Naši korisnici su osobe s intelektualnim teškoćama starije od 21 godine života. Većina njih, osim primarne dijagnoze intelektualnih teškoća, ima i pridružene teškoće, bilo u vidu motoričkih oštećenja, psihičkih smetnji, nekakvih kroničnih bolesti, ali dio njih ima i elemente iz spektra autizma. Tijekom boravka kod nas u odjelu korisnicima je osigurana prehrana od strane kuhinskog osoblja, njega i skrb od strane njegovateljica, radne aktivnosti pod vodstvom radnih instruktora, te programi socijalne rehabilitacije kojeg provodi tim kojeg čine rehabilitator, psiholog, likovni terapeut, kineziolog i socijalni radnik. U našim radno-okupacijskim radionicama korisnici stvaraju predivne proizvode, estetske i uporabne vrijednosti od drva, tkanine i keramike i po tome smo već i prepoznati u lokalnoj zajednici. Tako da ću iskoristiti ovu priliku da se pohvalim da smo 3. ožujka ove godine otvorili prvu galeriju umjetnina osoba s invaliditetom u gradu Splitu u Križevoj ulici i svih vas pozivam da napravite džir te vidite što sve osobe s invaliditetom mogu i znaju, a mogu puno. Da se vratim, glavni cilj nekako svih djelatnika ovog odjela je da postignemo što veću samostalnost naših korisnika, kako u radnim aktivnostima, tako i u vještinama svakodnevnog života, a sve u konačnom cilju povećanja njihove kvalitete života kao ravnopravnih građana grada Splita i lokalne zajednice. Ja sam Ljilja Jukić, mama od Josipa Jukića. Moj sin je smješten prošle godine 1.12. znači već ima godinu dana. Evo, hvala Bogu, lijepo mu je u ovom smještaju. Ja kao mama dolazim svako drugi dan, družimo se, svi su me prihvatili, mene i moga sina, baš kao da smo kućna familija, kao da smo familija. Stvarno im je lijepo. Moj sin je kući pubertet i odradio svoje, bio je preagresivan i stvarno se nije moglo više s njim boraviti. Jako je bio opasan, dok kad je došao ovdje, znači on je jednostavno našao sebe. Tu je skroz miran, presretan, zadovoljan sa svojim prijateljima.
igra se, druži se, komuniciraju na svoj način, tako da bila sam puno skeptična što se tiče smještaja, bilo mi je teško, strašno, mislila sam da je to nešto strašnije, no međutim stvarno, Bogu hvala, Bože podrži i baš mu je lijepo i stvarno hvala svima, najviše hvala Bogu i tako. Centar za odgoj i obrazovanje Juraj Bonači je ustanova socijalne skrbi koja pruža usluge djeci i mladima s teškoćama u razvoju i odraslim osobama s invaliditetom. Tu pružamo također, tu su i naša djeca, mladi i odrasle osobe iz spektra autizma. Mi se brinemo za djecu i pružamo im usluge od rane razvojne podrške u najranije njihove dobi, pa pružamo im također i djelatnost osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja. Nakon toga naša djeca korisnici su uključeni u našu dislocijalnu jedinicu Firule gdje im pružamo usluge boravka, psihosocijalne podrške i rehabilitacije. Također pružamo i uslugu smještaja, kako privremenu, tako i dugotrajni smještaj. Od 2013. godine otvorili smo i odjel za smještaj odraslih osoba iz spektra autizma i evo već 12 godina aktivno nastojimo obilježiti njihov svjetski dan svjesnosti o autizmu. U suradnji sa različitim dragim prijateljima, podupirateljima naše ustanove organiziramo obilježavanje ovoga važnog dana za djecu, mlade i odrasle iz spektra autizma. Ove godine, evo, u suradnji sa našim dugogodišnjim partnerima, podupirateljima, Franjevačkim klerikatom, zajedno sa njihovim Fracinišom Balajićem i mladim bogoslovima, pridružili su se i udruga SKAC i udruga Nojina Arka. Zajedno evo želimo poručiti ovaj dan kako zajedno svladati prepreke i javno govoriti koja je još prisutna stigma osobama iz spektra autizma. Ono što želimo poručiti da smo mi svi različiti, ali da smo svi bogatstvo ove zajednice i da smo upravo mi u zajedništvu možemo rušiti ove barijere i otvoreno govoriti da svi trebamo ruku podrške, tako i osobe iz spektra autizma. I evo ovom prilikom želim svima zahvaliti i pozvati da obilježimo ovaj važan dan za našu djecu, mlade i odrasle osobe iz spektra autizma. Evo, želim vas upoznati što to sve Centar Juraj Bonači radi i od kada već krećemo sa uslugama. Znači, imamo uslugu rane razvojne podrške, znači za djecu od najranije dobi. Nakon toga djeca koja završe terapije kroz ranu razvojnu podršku, znači, nakon toga djeca dolaze kod nas na školovanje i pružamo osnovnoškolsko i srednjoškolsko obrazovanje. Kod srednje škole moram naglasiti da imamo i 3 pomoćna zanimanja, pomoćni kuhar, pomoćni soboslikar, pomoćni kartonažer i evo nastojimo i da naši korisnici budu uključeni u svijet rada. Za onu djecu, za one koji ne mogu završiti ovaj program, centar se pobrinio da im pružamo uslugu boravka, psihosocijalne podrške, rehabilitacije u našem dnevnom centru Firule. Također imamo i uslugu smještaja, tako da se brinemo i da su naši korisnici imaju kvalitetnu skrb i smještaj. Nedavno smo otvorili i novu uslugu organiziranog stanovanja gdje smo željeli im pružiti jedan bolji, kvalitetniji način života kao što svi mi imamo u svojim obiteljima, jednostavno stvoriti prevenciju institucionalizacije. U tome smo uspjeli, o čemu nam i govore 2 stambene jedinice, jedna u Splitu, jedna u Makarskoj. Evo upravo se sada pripremamo u širenju ove kvalitetne socijalne usluge organiziranog stanovanja kako bi našim korisnicima omogućili kvalitetnu smještaj i kako bi ih uključili što aktivnije u zajednicu. Evo pokrećemo 3. stambenu jedinicu gdje baš želimo uključiti osobe iz spektra autizma i evo borimo se da svi zajedno kroz sve ove usluge pružimo što kvalitetniju skrb i da budemo što dostupniji u zajednici, a evo još jednom želim reći da samo u zajedništvu možemo činiti dobro za njih koji su potrebni naše podrške i potpore. Hvala. Moje ime je Ivana Šustić-Delaš i voditeljica sam odjela za pružanje izvan institucionalnih usluga.
Ovaj odjel pruža socijalne usluge, rane razvojne podrške, psihosocijalne podrške djeci s teškoćama u razvoju i njihovim skrbnicima i roditeljima. Pružamo usluge djeci od ove najmlađe dobi, najranije do 7. godine života i u iznimnim slučajevima i do 8. godine ukoliko je dijete dobilo odgodu školovanja, upisa u prvi razred. Djelujemo na 2 lokacije, ovdje u Splitu i kao organizacijska jedinica na otoku Braču, gradu Supetru, i trenutno 245 djece koristi usluge kod nas, a 50 djece je trenutno na listi čekanja. Naš odjel sačinjava tim stručnjaka različitih profila, što znači da imamo zaposleno 23 stručna radnika, to su psiholozi, logopedi, edukacijski rehabilitatori, stručni suradnici, fizioterapeut te socijalni radnici. Vizija našeg odjela je nekako pristup usmjeren na obitelj. To znači da ne pružamo usluge samo našoj djeci podrške, već i savjetodavnu i stručnu pomoć njihovim roditeljima i širim članovima cijele obitelji, što znači da su roditelji naši aktivni partneri koji svakodnevno surađuju s nama i dobivaju savjete na koji način i kako nastaviti ovo sve što mi radimo tu kod kuće. Što se tiče dijagnoza, u ovoj ranoj razvojnoj dobi rijetko dijete dobije dijagnozu iz poremećaja spektra autizma. Većinom su to dijagnoze disharmoničan razvoj, neujednačen razvojni profil, odstupanja u razvoju govora i jezika, nekakve poteškoće socijalne komunikacije, senzorne teškoće. Dijagnoze isključivo postavljaju liječnici, znači neuropedijatar i dječji psihijatar. Na nama nije da postavljamo dijagnoze, iako mi možemo uočiti nekakve simptome ili znakove koji mogu upućivati na poremećaj autističnog spektra, ali ono što je na nama je da svojom kontinuiranom podrškom i individualnim pristupom prema svakom djetetu u ovoj najranijoj dobi pokušamo ih osposobiti za što aktivniji samostalan život i za njihovu integraciju u društvu. Dobar dan, ja sam Julija Franić, po struci sam edukacijski rehabilitator i voditelj sam odjela odgoja i obrazovanja u Centru za odgoj i obrazovanje u Rebonači. To je u stvari naš odjel škole koji trenutno broji 139 učenika u ukupno 27 razrednih odjeljenja. Sve naše skupine su heterogene, što podrazumijeva da su djeca integrirana različitih stupnjeva i vrsta oštećenja. U svakoj skupini ima otprilike po 5 djece, u nekoj 4, u nekoj 6, ovisno o prilici i u biti vrstama oštećenja. Uz učitelja, edukatora, rehabilitatora stoji u svakoj skupini pomoćnik u nastavi koji našoj djeci u stvari na upute učitelja pomaže u ostvarivanju odgojno-obrazovnog procesa i u biti ostvarivanju što većih njihovih potencijala. Naše su skupine vesele i svaka je specifična na svoj način, baš kao i naša djeca. Ne postoji dvoje istih i to je ono što nas čini posebnima. I evo, od ove godine smo prešli 2 smjene zbog velikog broja učenika i nekako nikad ne ostavimo nijedno dijete neupisano u školu, tako da mislim da je to jedna naša velika prednost, da zbrinemo svako dijete i da mu pružimo sretno i lijepo školovanje. Što se tiče školovanja djece iz spektra autizma, kod nas imamo i gotovo u svakoj skupini barem po jedno dijete. Usmjereni smo na to da u stvari naša djeca prihvate strukturu dana, da prate vizualni raspored, jer kao što znamo
podosta djece iz spektra autizma je neverbalno i u biti najviše komuniciramo s njima putem slikovnog prikaza i oni nekako jako dobro to prihvaćaju i reagiraju na to. Tako da u biti jako su skupine heterogene i kao što sam rekla i specifične, uspijevamo svakom djetetu još uvijek pristupiti individualno i u skladu s njegovim potrebama i na taj način uvažavati i razumjeti njegove potrebe, kao i poticati komunikaciju. Bilo da je dijete verbalno ili neverbalno, nalazimo način da djetetu pružimo ono što treba kako ne bi imalo frustraciju.